sledeća, pre mjesec dana da ćemo osvojiti prvenstvo. To obećanje sam morao ispuniti ne samo televiziju Međiku, nego i mome gradu. I to ovo prvo mjesto darujem gradu koje strašno ga volim. I ovo sve što je prošla, ovaj naš grad i košarkaški klub u ove zadnje tri godine, to je moj dar. No ipak kratko nam prokomentirajte utakmicu, posebice drugi dio. Naime, prvo poluvrijeme je bilo izuzetno dobro, pobijedili smo, to je 50-36 je bio rezultat na kraju prvog poluvremena, ali u nastavku ekipa se gotovo nije mogla prepoznati. Pa znate šta je, to je bilo previše velika zaloga za te dečke, čak i za mene, a kamoli za njih. Pa mi smo malo popustili u koncentraciju, smanjili smo način igre, brzinu i moralo se to dogoditi, ne možemo držati na taj tempo koji smo imali propolo vreme. No ipak ovo je, mislim, slađa pobjeda ovih pola koša razlike nego da smo ih pobijedili 20 koša razlike. Pa čujte, zadovoljan sam. Ja se nadam i moji sugrađani i svi da smo zadovoljni i nadamo se za košar klub Zadar neće nestati. I što sad dalje? Pa dalje, to će upravo odrediti. Gospodine Perinčiću, dobar vam dan, najljepše čestitke. Hvala lijepo za čestitke. 87-86. Znali smo da će biti izuzetno teška utakmica. Znali smo da Cibona ima izvrsnu ekipu koja ima 5 reprezentativaca. Znali smo da će, ali smo isto tako znali da ovdje u našim jezinama gdje se može napraviti ovakav ambijent, da oni nisu nepobjedivi. Gdje ne pobjeđuje uvijek kvalitetnije momčad, nego momčad koja ima veliko srce, koja ima veliki moral, koja ima veliko htjenje i koja onda sa time i pobjedi uz ovakav jedan ambijent. Ja se zahvaljujem svim navijačima našima i nadam se da smo evo unijeli malo svjetla u našu zadarsku košarku. Hvala. Recite. Hvala vam lijepa, ali isto tako mislim da treba priznati da se Cibona odlično držala, imali su odličnu psihološku pripremu jer na ovakvoj atmosferi, ovakav pritisak u dvorani, ovo stvarno treba izdržati. Ja sam rekao, kompletna petorka Cibone su junorski reprezentativci Hrvatske. Oni već dvije godine su potpuno nepobjedivi na svim takmičenjima i ovo je prvi put da su doživjeli poraz u finalu. I tu ime je naša pobjeda još veća i slađa. Baš nam je drago, još jedan put čestitamo. Hvala vama, hvala vama. Dojmovi nakon. Dojmovi su izvanredni, mi smo najbolji, prvenstvo Hrvatske! Prvenstvo Hrvatske! Čestitamo. Hvala. Osim što si član, da tako kažemo, pobjedničke ekipe, proglašen si i za najboljeg igrača, to je i Pehar, jel' tako? Da. Mislim, ovo je velik uspjeh za mene i za moj klub, jer ovo nismo ni sanjali, premda smo, Cibona ipak puno jače od nas, ima 5 reprezentativaca, ali ipak mi smo uz pomoć publike pobjedili Cibonu. I što sad dalje, kad prođe slavlje? Ne znam, sad ćemo slaviti cijeli dan, cijelu noć i bit ćemo... Slavim! Ok, hvala ti lijepo i puno uspjeha, da. Molim vas!